I ove godine, sedme u kontinuitetu, u Kaknju je upriličen tradicionalni božićni koncert. Proteklih godina koncert su organizovali javna ustanova Gradska biblioteka i javna ustanova Kulturno-sportski centar Kakanj. Ove godine organizator je Hrvatsko kulturno društvo Napredak, podružnica Kakanj, a pokrovitelj općina Kakanj. Ovo je vrijeme kada je vrijeme dolazi, vrijeme mira, vrijeme radosti, vrijeme dobrosusjedskih odnosa, vrijeme čar jedne dobri namjera, dobri čestitanja. U svaka doba imamo prikazati nešto ono što imamo dobro, a vidjeli ste večeras, dobro gradi sve. Svake godine iznova se čovjek sve ljepše i ljepše osjeća jer ovo već prelazi u tradiciju. Prvi ovaj koncert smo organizirali kad je tek obnovljena ova sala Doma kulture i evo ta tradicija nastavlja. Ove godine je bilo to malo ranije nego što je uobičajeno, ali ja vjerujem da će se godine to vratiti na stari termin. Na kraju krajeva vidjeli ste, kad vidite mlade izvođača koji nemaju treme pred publikom, koji se dobro snalaze, šta drugo nego biti oduševljeni. Učesnici koncerta su se potrudili da publici prirede nezaboravno veče. Na koncertu su nastupili Vedrana Šimić, Milan Lucić, Ana Marija Tomić, Vesna Tomičić, Damir Čobo, učenici osnovne muzičke škole Katarina Kosača Kotromanić Žepče, područni odjel Kraljeva Sutjeska Čatići i orkestar slovenskog udruženja Jožef Springer Kakanj. Ja sam Sajra Bervić, drugi razred osnovne glazbene škole, Katarina Kosačak-Otromanić, Žepče. Nije bi baš bilo teško, izvela sam nešto što sam se dugo već spremala. Bilo mi je jako lijepo. Ja sam Ena Avdis Pahić i bilo mi je prelijepo. Imala sam malo trema, ali sam se opustila. Nastavnica klavira Marina Kovač kaže da se svaki put raduje nastupu na ovom koncertu. Prvenstveno zato što i slavim taj blagdan i onda želim dati svoj doprinos za Božić i da razveselimo ljude, da usrećimo ih. Na kraju su iz Hrvatskog kulturnog društva Napredak kazali da imaju veliku tradiciju muzičkog odgoja djece i to je nešto što će nastaviti raditi i u godinama koje dolaze. Vrlo je bitno da mi želimo i dalje podržati kao i Hrvatsko kulturno društvo Napredak ovu djecu. To nastojimo i ovim tijekom koncerata ponovo nastavljati iz godine u godinu. Želim svima građanima katoličke vjeroispovijesti sretan Božić i Novu godinu.